teška utakmica, teški uvjeti za igru. Da, bome, bilo jako teško. Bura, nabiš loptu, vrati se iza. Evo šta da vam kažem na kraju, završilo 1-1. Bila utakmica, eto, u zadnjih minuti, to je zadnjih 10 minuta sam uspio neki, to jest autogol pucao sam i od njih se odbilo gol. Ali eto, nemam šta komentirati utakmicu. U ovakvim uvjetima i nismo mogli očekivati nešto, nešto više od nogometa, ne? Ma imali smo šancu, Jagić imao šancu prvo poluvremeno za 1-0, ali eto, šteta. Vani otišla lopta, nije pogodio okvir gola. Teški uvjeti za igru. Da, jako teški uvjeti, tako kako su bili njima, tako su bili i nami. Puhalo je jako, mi uz to samo nabijala se, nije se loko baš dobro nabijavalo, ti pasevi sve. Na ovom kraju dobro, to su se svi debi, inače igramo oštro, ali uvjeti su bili takve da se nije baš dobro igralo. Ocjena igre ekipe? Pa mogu reći da ćemo mi bolje igrati, ali po ovakvim uvjetima ovaj bilo ću posao. Postigli ste gol, možete li dati opisno? Pa gol je bilo... Sljedeće kolo? Slobodno sljedeće kolo. Nakon toga da igramo za ostalu utakmicu protiv Rovinja. Teški uvjeti za igru. Da, mislim da je utakmica bila na rubu regularnosti. Prvo poluvrijeme mi nismo mogli igrati jer je bura puhala kontra nas. Drugo poluvrijeme isto oni nisu mogli uspostaviti igru. I mislim da onaj koji je bio spretniji i sretniji je dolazio do zgoditaka. Jako je teško bilo zaigrati, svaka duga lopta je bila opasna po naš gol, također drugo poluvrijeme i po njihov gol. Bilo je nemoguće loptu ispucati, doslovno svaka lopta je ili letila u aut ili je odmah stvarala opasnost. Zadovoljni sa konačnim rezultatom? Pa na kraju možemo biti sretni što smo zabili taj gol za izjednačenje, iako može nam biti žal zbog toga što nismo iskoristili buru bili. I u drugo polovinu mislim da smo stvarno trebali to iskoristiti kontra buru. Dosta teški uvjeti, također da vam kako je puhalo na oštru, tako sad i ovdje mogu reći balkanska bura. Prvo poluvrijeme imali su Buras neke 2-3 šanse što su mogli realizirati, ali također nama je poništen bio pogodak u prvom poluvremenu. I dalje je bilo jako težan igrat sa protiv bure. Međutim, drugo poluvrijeme je došlo, odigrali smo, stavili smo, rekli smo da ćemo igrati po bodu, probati u neku igru dodržati. Išlo je po planu, poveli smo 1-0. I nakon toga, nažalost, autogolom padam 1-1 rezultat i na kraju eto, to je još jedan poništeni gol. Tako da, sve u svemu teška utakmica, ali možemo reći zadovoljni smo sa rezultatom. Jer, realno gledajući, dosta teška utakmica za pobudu igrati.